Više informacija ima naš Dino Durmić. Dino, voda je ušla i u kuće. Gdje je zapravo najteža situacija? Jako nevrijeme je Dina u poslijepodnevnim satima zahvatilo Lukavac, Gračanicu i Srebrenik i uzrokovalo je probleme lokalnom stanovništvu na ovim područjima. Prema informacijama kojima u ovim trenucima raspolažemo, trenutno je najteža situacija u Gračanici, odnosno na području mjesne zajednice Miričina, gdje je uslijed nevremena oštećeno oko 20 stambenih objekata, kao i putna infrastruktura, što je za federalnu televiziju potvrdio i gradonačelnik Gračanice Nusret Helić. Kada je u pitanju Lukavac, prema informacijama sa terena, nevrijeme je zahvatilo 5 mjesnih zajednica i šteta se još uvijek procjenjuje i zbraja. Voda je na nekoliko lokacija oštetila i putnu komunikaciju. Materijalna šteta pričinjena na nekoliko mostova. Sve se desilo u kratkom vremenskom periodu i podsjećalo je na klizišta i poplave koje su ova područja zahvatila 2014. Na području Srebrenika nešto manje problema, ali ne zanemarivih. Bujični potoci su također oštetili putnu komunikaciju, ali i pomoćne objekte stanovništva. Ekipe civilne zaštite su i dalje na terenu i zbrajaju pričinjene štete, a detaljnije informacije će biti poznate sutra. Na kraju javljanja ću reći da je grmljavinsko nevrijeme praćeno jakom kišom zahvatilo i područje Gradačca. Pričinjena velika materijalna šteta, a stradali su voćnjaci i poljoprivredno zemljište. Dino, hvala ti za sada. Sutra svakako donosimo više informacija.